U nedjelju na Krimeju dolazi druga momčad Dinama. 12. kolo druge HNL, 14 sati. Šesta momčad lige dočekuje 15. pretposljednju i to u sjajnom ozračju. Jer nakon dva poraza zaredom u Zaprešiću i doma od Kustošije sa velikim brojem izostanaka, Orijent je sjajno promarširao Bijelim brdom, pobjedom 4-1 uz 3 gola Kristijana Fučka, napunio se samopouzdanjem i jedva čeka nedjeljni meč s Dinamom. Mi praktički nismo imali niza. Znači imali smo niz od dva poraza po dva puta. To je normalno što se dešava u ovoj ekipi. Znači u toku recimo zadnje 4 utakmice pobijedili smo, izgubili smo gostima, pa smo pobijedili Pomorca, pa smo izgubili doma, pa smo dobili vani. Znači ne možemo pričati o nekim nizovima. Možemo pričati samo o oscilacijama u igri. S time da po meni smo dobro izanalizirali igru i znamo većinu uzroka naše loše igre. A uzroci naše loše igre je to kad smo nekompletni, kad nam nedostaje 40-50% momčadi i s obzirom da imamo 11 juniora u rosteru, teško još uvijek oni zamjenjuju te igrače koji su nosioci igre. I to je glavni uzrok naših problema. Imamo problema, što je pričao Jandro, na postavljenu obranu, to se odnosi na dio kvalitete koji ćemo mi od ljeta smo napravili pomake, koji ćemo još napraviti pomake, ali to je ono što je realno. Znači mi imamo realne činjenice za naše probleme. Znači svaki put kad smo bili nekompletni, imali smo problema u igri. Svaki put kad smo bili kompletni, počeo od Varaždina, ne znam, Jaruna, Dinama, Vani Sesveta, pa Rudeša, evo sad i Bijelog brda, mi smo i priprema, mi smo praktički pružali dobre partije. Tako da uzrok naših problema je, mislim da je svakako bilo u ozljedama igrača. Nad Kvarner i Liburniju polako se spušta kišna sezona, a to za Orijent znači probleme u segmentu koji je odavno trebao biti riješen. Tereni za treninge. Mi smo ova dva zadnja tjedna trenirali, više ni ne znamo gdje, znači u Viškovu, općina Viškovo je uspjela napraviti umjetnu travu, u Viškovu gdje smo platili, klub plaća da bi trenirao na umjetnoj travi, da se jer je nedostao nemoguće na Krimeju u vremenskim uvjetima. Ovaj tjedan smo trenirali u Krasici i u Bakru, zahvaljujući, možemo zahvaliti i Mile Rončeviću koji nam tamo uskoči dok su radovi i tako dalje. Znači, presretni smo da postoji Bakar i Viškovo koji sad uložili po 7-8 miliona, odnosno 3 miliona Viškovo u travu, a Bakar grad u Krasicu i ovaj i u Bakar igralište 7-8 miliona, vjerujem, ali ja pozivam još jednom i Rijeku, grad Rijeka, da konačno riješi ne zbog Orijenta, nego prije svega zbog djece i da rastereti ova postojeća tri igrališta koja su derutne. Još uvijek nismo ništa, nažalost, vidjeli, vjerujem da hoćemo, od onih najava za umjetnu travu koja je trebala biti ljeto sanirana, ona neće biti kako stvari stoje do ljeta. Ja se nadam da će grad Rijeka to prepoznati i da će zbog riječke djece prije svega napraviti taj ustupak. Dojam da crveni imaju drukčiji pristup utakmicama u gostima u odnosu na one na Krimeji demantira i objašnjava fantastični krimejski rutiner Andro Švrljuga. Pa mislim da nije to u pristupu, jer mi doma isto želimo pobijediti. Pristup je možda čak i veći i bolji nego na gostujućim utakmicama, jer naravno igraš pred svojim ljudima, navijačima, tako da jednostavno imamo možda malih problema kada nam obrana stane nisko, kad smo mi ti koji trebamo dominirati i u slučaju ako ne zabijemo prvi gol možda se stvara neka nervoza i to je možda jedini razlog. A ovo kako igramo vani, mislim da protiv Bijeloga brda se nismo mogli ići, ako mogu reći, nadigravati sa njima, nego jednostavno stali smo čvrsto, kompaktno od iza, išli smo na kontre, hvala Bogu imamo Fuđka koji je jedan od fizički najspremnijih i najmoćnijih igrača lige, tako da na to smo se i pripremali i mislim da je jedini to razlog, ništa drugo. O nedjeljnom protivniku govori šef struke. Dinamo 2 radi se u jednoj mladoj i potentnoj ekipi. To je ekipa sigurno koja ima budućnost pred sebom i to su nosioci nogometa, bit će nosioci nogometa u Hrvatskoj danas sutra. Ja osobno poznam većinu tih igrača jer su neki i u reprezentaciji kod nas, pa počeo od Šarinića, Rukavine, Dunjaka, Rozića, Vasilja,
sve su to odlični igrači i koji će, kažem, biti budućnost nogometa, oni igraju bez imperativa, ali isto tako vidite da u ovoj lizi, osim kvalitete i kvaliteta koje će biti, traži se trenutno neke druge sposobnosti i znanja koje ova liga nosi, tako da oni isto imaju oscilacije u igri i mlada su momčad. Flego će na Dinamo bez oporavljenika Emanuela Črnka. Svi ostali crveni su na raspolaganju glavnom treneru i sve su pretpostavke da će u nedjelju od 14 sati na Krimeji gledati motivirani, rastrčani, efikasni i trijumfalni Orijent.